poštovani gledatelji dobra večer Već je sa svojim prvim romanom hotel zagorje na književnu scenu ušla na velika vrata i odmah zavrijedila najprestižniju hrvatsku književnu nagradu a zahvaljujući posljednjem romanu sinovi kćeri nedavno je postala dobitnicom najcjenjenije regionalne književne nagrade meša selimović čast mi je zadovoljstvo u studiju pozdraviti angažiranu intelektualku i omiljenu književnicu ivanu bodrožić Ivana, dobro večer, dobrodošla. Dobro večer, Tončice, i hvala puno na pozivu. Evo, prije svega čestitke na ovoj sjajnom postignuću. Dakle, nagrada Meša Selimović koja se smatra naj, najvažnijom nagradom u cijeloj regiji. Roman Sinovi Kćeri, jesi li očekivala da će dobiti toliku vidljivost? Da će zapravo toliko ga ljudi prepoznati? Pa evo hvala na pitanju. Moram samo reći stvarno mi je drago zbog Meše Selimovića, zato što to jest regionalna nagrada što zapravo znači da je konkurencija najveća. Raspadom bivše zemlje nekako se i taj govorni prostor u kojem se mi ipak možemo razumjeti jako skučio i to je pogotovo utjecalo i na naše razumijevanje i života i književnosti i prostora u kojem živimo. Samim time Meša Selimović je zapravo jedina nagrada koja nas potiče da se bolje razumijemo koja zapravo inzistira puno više na našim sličnostima nego na malim jezičnim razlikama koje jesu evidentne, ali koje nas ne sprečavaju da se međusobno čitamo. Samim time i konkurencija je najveća, budući da su tu i autori iz Srbije i Crne Gore, Bosne i Hercegovine. I stvarno, evo, moram reći ovaj, da, da sam baš sretna i tam je nagrada jedna od najdražih, ako ne možda i najdraža koju sam dobila. Što se tiče vidljivosti romana, pa mislim da se svaki autor uvijek nada da će biti te vidljivosti, jer koliko god mi pišemo iz sebe i zbog sebe, ali opet su čitatelji neko u kome se ogledamo i ko nama daje opet i nekakvu i važnost na tom čitateljskom polju i nadala sam se da će doći knjiga do čitatelja. To mi je stvarno bilo važno sa ovom vidljivošću. Sad mi se čini, unazad nekih zadnjih nekoliko mjeseci, s obzirom i na koronu i na to da nije bilo dvije godine interlibera za redom, mislim da knjiga nekako dolazi, dolazi do čitatelja. E, knjiga je onako dosta specifična, jedna vrlo izazovna tema. E, nema takvih naslova, odnosno takvih tema, ne obrađuje mm -hmm. se puno, pogotovo ne u hrvatskoj književnosti. E, zanimljivo je, malo ćemo kasnije o knjigi, međutim zanimljivo je ova nagrada Meša Selimović a patrijarh je tvoja omiljena tema, 19 nagrada je do sada dodljeno, samo četiri su autorice dobile tu nagradu. Mm -hmm. Je li moguće da je toliko deficit talentiranih ženskih spisatelja, spisateljica? Ili je tu isto malo taj patrijarh odradio svoje. Pa Ja mislim da nam to puno više govori o muškom svijetu u kojem živimo nego o kapacitetu autorica. Kad pogledamo naše sve ukupne uvjete života, primjerice nije u Hrvatskoj, čak i gore, nego u statku Europe gdje žene još uvijek i dalje rade najveći dio kućanskih poslova, naravno neplaćeno, brinu se u najvećoj mjeri za djecu, obitelj, pa tako i starije. I jednostavno ono neko slobodno vrijeme u kojem se žene mogu obrazovati, u kojem mogu se baviti kreativnim radom kod žena je zaista sveden na puno manju mjeru uh, nego kod muškaraca imate one uh, glasovite rečenice tata piše nemojte mu smet... ali nikad nisam čula mama piše to je nešto što nije onako ovaj, baš uvriježeno uh, u jeziku kroz jezik možemo puno toga vidjeti kakvo nam je društvo uh, tako da mislim da se položaj žena zapravo generalno u društvu jednako tako referira i na položaj žena u književnosti. S druge strane, nije samo važno tko piše, važno je ko sjedi u žirima, važno je ko sjedi u izdavačkim kućama, važno je tko sjedi u novinama i časopisima koji promoviraju književnost. Tu postoji uvijek jedan lobby meni dragih, ali moram reći kolega, koji vrlo često drmaju tom scenom i zapravo koji odlučuju o tome koga će se gurati, ko će se objavljivati, ko će dolaziti u koje izbore finala i polu finala. Recimo kad pogledate naše najcinjenije ženske autorice koje možda imaju čak i više uspjeha nego neki muški kolege primjerice Slavenka Drakulić, Dubravka Ugrešić, pokojna Daša Drndić. One nikada nisu imale taj utjecaj koji muški kolege imaju i u medijima i u izdavaštvu i u žirijima. Sve to skupa naravno dovodi do jedne velike neravnoteže a na drugom spektru su čitateljice. Ko čita knjige? U najvećoj mjeri knjige čitaju žene. Tako da tu je jedna velika neravnopravnost koja nama ništa ne govori o tome kako autorice pišu, nego nam zapravo govori o tome u kakvom društvu mi živimo. Upravo tako je to društvo u kojem mi živimo je tema i tvog romana Sinovih kćeri, odnosno to netolerantno, skučeno, zatvoreno društvo riječ je o jednom romanu koji onako na jedan dosta brutalan način sa dosta jakim slikama likovima suočava čitatelja sa vlastitim predrasudama zapravo ga čak negdje i posramljuje negdje kako je nastao roman gdje, gdje, kako si uopće došla do ideje da napišeš roman o, o, o tim profilima osobnosti mm -hmm. pa evo prvo ću reći roman sinovi čeri je roman napisan u tri glasa tri potpuno različita glasa i ja sam često puta govorila uh, da je ideja za taj roman se rodila kod mene kad sam naišla na jednu priču jedne gospođe koja živi, odnosno kojoj se uslijed moždanog udara dogodilo to stanje tjelesne zaključanosti, međutim njoj psiha i duh su bili potpuno, potpuno pristupni i jesu. Ta gospođa se inače zove Ivančica Matuša i njezina priča mi je bila nevjerojatno inspirativna i zapravo strašna. U neku ruku mi se učinilo da to što se njoj dogodilo jest metafora koja se može proširiti na sve naše živote jer mi, iako smo fizički pokretni vrlo često nam se događa da veći dio života proživimo paralizirani, da ga proživimo zaključani, a najčešće prema onima kojima smo okruženi prema vlastite obitelji. To se naravno onda dalje transponira i na cijelo društvo. Kada sam pročitala taj tekst o njoj, mene je to toliko zaokupilo što je očito negdje korespondiralo sa nekom mojom zaključanosti i sa nekim mojim pitanjima i predrasudama i stereotipima koji su se tražili da se raspišu i učinilo mi se da je to nešto što ako se književno dobro izvede zaista nam može puno reći o uvjetima našeg života, o tome koliko smo nekad svedeni na to fizičko da potpuno zapravo zaboravimo koliko smo negdje i duhovno i psihički i emocionalno zatvoreni. Druga priča priča koja je ispričana iz glasa mladića koji je zatvoren odnosno zarobljen na specifičan način u svom tijelu možda će se neki od gledatelja sjetiti 2018 kada je bila donošena ratifikacija Istanbulska i kada je zapravo jedna mala manjina unutar manjine bila proglašena da će se zbog njih promijeniti cijelo društvo, da će oni silovati po toaletima, da će se djeca u školi morati odlučiti hoće li biti djevojčice ili dječaci. U stvarnosti ljudi koji su transrodni u svakom društvu ih ima, svuda na svijetu ih ima, jako ih je malo i oni najčešće pate od najranijeg djetinstva jer vrlo brzo sami shvate da je nešto drugačije pa ih potom obitelj pokušava ispraviti. Nakon toga često su žrtve vršnjačkog nasilja jer djeca znaju biti jako brutalna kad vide da je neko drugačiji po nečemu, teško pronalaze stan, teško pronalaze posao i u odnosu na LGBT zajednicu zapravo najveći broj pokušaja samoubojstava u, u toj populaciji. I meni je zaista nekako bilo strašno što uh, ljudi tome prilaze bez i malo empatije, bez i malo razumijevanja, bez i malo educiranosti, pokušavajući zapravo se iskaliti uh, zbog ko zna kakvih vlastitih uh, zakinutosti na jednoj manjini, unutar manjine, a većina najčešće neće reagirati jer smatraju da se to njih ne tiče. I meni se to učinilo kao jedno stanje uh, o kojem je jako važno i vrijedno progovoriti, a koje se isto tako može referirati na sve nas, jer mi drugi možda nemamo ta iskustva ali itekako svi od nas svatko od nas ima iskustvo odrastanja ima iskustvo srama naspram vlastitog tijela ima iskustvo različitih faza u životu i odnosa prema uh, osjećaju nesklada između onoga kako nas ljudi vide kako žele posegnuti za nama kako nas tretiraju i onoga kako se mi u stvarnosti osjećamo to je nešto što zapravo najčešće transrodne osobe žive kroz cijeli svoj život mi smo ljudi itekako sposobni i za empatiju i za neka univerzalna ljudska osjećanja i meni je ta priča bila važna upravo u tom kontekstu treća priča priča lucine majke pojedačice s početka je zapravo možda negdje u svojoj suštini najtragičnija. A to je jedna žena koja je rođena 50. i 60. godina prošlog stoljeća i koja je zaista zarobljena u patrijarhatu. I najveća tragedija toga, tog takvog patrijarhata gdje žena ne bira nikako će živjeti. Prvo sluša oca, pa zatim muža, pa svekra, pa sina. Ovaj, je nešto što je opće prihvaćeno i nešto što se nama ne čini uopće niti strašnim, niti nekakvom velikom pričom, jer to su žene koje mi poznajemo. To su u mnogome i naše majke, i naše bajke, bake, i naše tetke. I, ova, ali zapravo tu počinje jedna ta spirala nasilja i jedno srce tame gdje zapravo majke nehtijući svoju djecu pokušavaju nekako kontrolirati i zarobiti, jer to je jedino što imaju, ta njihova oblast odgoja je jedina što im je prepušteno, a zapravo se same, upravo zbog tog patrijarhata nikad nisu uspjele realizirati kao cjelovita ljudska bića. Um, meni nije bila ideja da ja u ovom romanu kažem ko je u pravu, ko je u krivu. Meni je bila ideja da zapravo svakoj od tih nesreća i od tih likova dam pravo na svoj glas i na vlastitu bol i onda da čitatelji, čitateljica, kad uzmu taj roman u ruke, zaista mogu ovaj, pročitati priče koje su oko nas i možda sa malo više pažnje, sa malo više razumijevanja i sa malo više suosjećajnosti priđu ne samo drugima, nego i samima sebi i svojim obiteljima. E, doista je knjiga potresna, zaista se ne ispušta iz ruku kada se uzme, ali zanimljiv je recimo i dizajn knjige. E, ovaj crni straničnik, crna vrpca koja obavija knjigu na kome si ti napisala umjesto zahvale ispriku. Uh -huh. I to svima onima koji su uh, uh, prisiljeni živjeti u ovom društvu i ovom svijetu kao nevidljivi. Uh, uvjeravani uh, da nisu dovoljno vrijedni i tako dalje i tako dalje. Upravo misliš na te osobe koje su na margini i koje zapravo ne uh -huh. mogu živjeti neku svoju istinu? A pa mnogi su zapravo na margini. Kad malo bolje pogledate, ja mislim da svako od nas se negdje nalazi na nekoj margini. I zato se možemo i tako dobro razumjeti. Jer svako od nas misli da je u nečemu manjina i da je u nečemu oštećen. Ali ja bi samo ovaj, se osvrnila još sekundu na ovaj dizajn koji je napravila inače moja draga prijateljica Ivana Pamuković, koja je dizajnerica. I Ona je čitala roman još u rukopisu i ja sam ju tražila za prijateljsko mišljenje, ona je rekla uh, ja ću ti napraviti dizajn samo ako budem imala genijalnu ideju i mislim da je stvarno je smislila uh, najbolju moguću ideju. Uh, nije neobično da se autor ili autorica na kraju romana zahvaljuje onima koji su pomogli u stvaranju romana jer to je jedan dug put koji vrlo često zahtjeva puno istraživanja, puno čitanja, puno pričanja. Uh, međutim, meni se učinilo da u ovom romanu ima jako puno patnje i ima jako puno e, tragičnih sudbina i da ja ovaj roman opet na neki način ipak pišem iz jedne privilegirane pozicije e, i zapravo mi je bilo nekako neumjesno zahvaljivati se ljudima na svemu onome lošem što su prošli i podijelili sa mnom. E, meni se nekako činilo primjerenijim da se ja u svoje ime ispričam zbog svih onih situacija u kojima ili nisam znala ili nisam mogla ili jednostavno nisam dobro odreagirala a možda sam mogla i ovaj, to, to je stvarno bilo iskreno onako i evo stojim iza toga i drago mi je što je tako ispalo i što je ivana imala tu sjajnu ideju da, da se to još malo bolje istakne ne ta isprika je zaista ja bih rekla čak sastavni dio romana. To je zaista onako dirljivo i, i zaista prava gesta. Kakve su reakcije čitatelja? Jesi dobila feedback, recimo, pogotovo ovih ljudi možda koji dijele sudbinu glavnih junaka? Pa da, jesam i to mi je stvarno negdje bilo najvažnije. Evo, recimo, sa gospođom Ivančicom sam se vidjela prvi puta ove godine u petom mjesecu ona živi u jednom domu nedaleko od Zagreba. Ona se oporavila do određene mjere gdje može i komunicirati i, i, ovaj, i, i pisati. I moram reći da mi je to bio jedan od najdirljivijih susreta u životu i strašno sam imala veliku odgovornost dok sam pisala roman upravo prema ljudima koji su svoje priče na taj način podijelili sa mnom. Uh, jer nisam htjela ovaj preći onu granicu i pisati o nečemu samo zato da pišem, bilo mi je nekako važno spojiti svoje iskustvo uh, sa iskustvom onoga što sam čula, uh, jer ja nemam njezino iskustvo, ali imam iskustvo paraliziranosti, baš ovo malo prije što sam rekla, kad sam htjela reagirati, pa nisam mogla, kad jednostavno nisam znala biti pokretna ili bolja od sebe, uh, imam neka različita ljudska iskustva koje sam onda uspjela kroz pisanje sjediniti s onim što su ljudi podijelili sa mnom i tu mi je bilo nekako najvažnije da ne iznevirim te ljudi. Kad sam dobila od njih nekakav odjek u smislu toga da je to zaista autentično i da je to zaista nešto što ima težinu, zaista mi nije bilo toliko stalo možda sad to ovako malo pretenciozno zvuči do književne kritike ali ja sam u ovaj roman stvarno uložila mislim i ljudski i autorski najbolje što sam imala do sad od svih knjiga koje sam napisala i stvarno mi je bilo važno da ne iznevjerim Um, onu priču koju sam ja zaista htjela ispričati da ostanem lojalna uh, i toj nekoj uh, istini koju ja vidim uh, i tim nekim uh, osjećajima koji mi se čini da su toliko skrajnuti u ovom društvu i da za njih baš nema puno prostora a uh, stvarno je glavni od njih ta neka suosjećajnost i empatija koja je opet najjače, uh, najjači alat literature i književnosti jer što vama knjiga radi vi kad čitate neku dobru knjigu i kada ona stvarno utječe na vas ona vas stavlja u cipele osobe o kojoj čitate i ona u vama pobuđuje proces identifikacije, proces osjećajnosti i ona vas na taj način čini osobom koja nije prošla to iskustvo doslovno, ali ga prolazi na taj način i vi ste sve veći i vi ste sve bolji i imate neki širi horizont i znanja i emocionalnosti i jednostavno postupanja u ovom svijetu i u ovom životu. Tako da, bilo mi je izuzetno stalo da ovaj da, da napravim najbolje što sam mogla sa, sa ovim romanom. E, ima jako puno e, nekih odjeka čitateljica i čitatelja i iz Hrvatske i iz regije e, koji su stvarno ostali negdje dirnuti i koji su zapravo shvatili, a to je možda ono najvažnije, da marginalne priče nisu marginalne, da su marginalne priče naše priče, da jako puno govore o nama jer meni se čini da svako društvo Uh, uh, lakmus papir svakog društva je način na koji se to društvo odnosi prema oduzetima, prema onima koji su ovisni od drugima, prema onima koji nisu Absolutno. privilegirani, prema onima koji su drugačiji. I kad god pogledate na svijetu, uh, jednostavno možete jedan kroz jedan vidjeti uh, koliko je to društvo progresivno, ali u suštini zaista progresivno i napredno u odnosu na ona društva koja svoje stare, nemoćne, drugačije, neprivilegirane zapravo uh, uh, guraju uh, na rubove ili pokušavaju od njih napraviti neke maskote kojima će plašiti one ispravne, zdrave i vrijedne članove društva. Da, upravo tako. Evo, ova knjiga je fakat uh, jedan roman koji ima kapacitet i za empatiju uh, da probudi u čitatelju, ali i na neki način djeluje prosvjetiteljski uči nas toleranciji i ja bi to zaista uvala u školske lektire. Nadam se da će to u budućnosti biti tako. Sad predlažem da pogledamo kurikulum Vite, da vidimo zapravo tvoj lik i dijelo, karijeru, što si sve dosad napisala, napravila, pa ćemo nastaviti razgovor. Ivanu Bodružić upoznao sam vjerojatno na nekoj knjižnoj večeri vrlo davno, prije nego što, je on, nego što sam uopće znao da ona piše, dolazila je sa svojom ekipom kolegica s fakulteta na pjesničke večeri i na takva druženja. Vrlo brzo sam je bolje upoznao preko njezinog rukopisa kojeg je poslala na Goranovo proljeće, konkurirala je zajedno s još 80 rukopisa za nagradu Goran za mlade pjesnike. Ta se nagrada do, dodjeljuje pjesniku do 30 godina koji nema objavljenu knjigu, a nagrada je upravo objavljivanje knjige. Naš tročelni žiri, ja sam, ako se ne varam, bio tada predsjednik žirija, odmah smo zamijetili njezni rukopis i odlučili smo ga nakon vrlo jednostavnog vječanja od nekoliko minuta nagraditi. Ono što mislim da Ivanu na neki način neki ljudi možda i krivo percipiraju kroz njezino javno djelovanje. Ona se nikad nije libila reći popu pop, bobu pop. I napisala je, odnosno objavila je, je knjigu Za što sam se spremna potući, u kojoj su njezine kolumne koje je objavljivala u dnevnim tiskovinama. I bila je na neki način široko prepoznata u javnosti kao osoba koja zauzima vrlo čvrste stave kao neko borbeni odlučan. ja sam sklon svemu što Ivana napiše i, i kratkoj priči i poeziji i njezinim romanima. Ovaj zadnji roman još nisam stigao pročitati, ali sam čitao prethodne e, i one kratke priče, 100% pamuk. Riječ je o jednoj vrlo ozbiljnoj spisateljici, dakle o nekome ko svome poslu pripada potpuno, o nekome tko se razvija sa svakom rečenicom koju napiše i u nekome koga taj jezik voli, nekome koji ima vrlo gipku, talentiranu, stilistički jasnu rečenicu i nekome tko pronalazi uh, teme koje, koje su zanimljive, koje su važne. volim hotel zagorje volim uh, rupu volim uh, naravno sinove kćeri koje smo pročitali pročitali mu šest ili sedam puta pa gotovo da znam napamet srčanost pravdoljubivost a, toplina brdljavost i ozbiljnost. Pa rekla bih da je ona jedna vrlo emotivna, ljubazna osoba. Što je ovo nešto što ljudi se iznenade kada dođu na njene promocije, kada čuju, uh, kada vide, kada dožive neki osobni susret s njom i općenito su reakcije potpuno, ja vidim te zaljubljene pogled. Evo Ivana, vidjeli smo tvoji prijatelji, suradnici, naravno ne štede riječi hvale. Kao što je netko jednom rekao, svaki život je dostojan romana. Međutim, u, u tvom slučaju to je i praktički bilo tako. Tvoj život je doista bio dostojan romana i ti si napisala roman o svom životu, de facto o svom djetinstvu i mladosti. Prvijenac Hotel Zagorje, koji je već te godine kada je izašao, bio ultimativni hit na književnom tržištu, osvojio nagradu Kiklop za najbolje prozno dijelo. E, Jeste li očekivala takvu reakciju sa svojim prvim romanom kao mlada spicateljica koja je samo ispričala svoju priču? Ma ne, nisam, naravno. Ja sam do tada bila pjesnikinja ovaj, samo. A pjesnici, a pogotovo tada, nisu baš bili nešto ovaj, jako čitani. Ja sam zaista taj roman napisala jer je, prije svega, on bio potreban meni. Moram reći da je to dijelom autobiografski roman i da se on dobrim dijelom temelji na onome što sam ja prošla u životu. Međutim, ja dok sam pisala taj roman, ja sam zaista pisala roman. Ja sam se silno zabavljala i izmišljala sam neke stvari. Tako da ovaj, uvijek moram napomenuti da nije u telu Zagore baš sve onako kako piše jer sam i ja shvatila tada pišući taj roman neke vrlo važne stvari o pisanju. Znači u životu se stvari događaju jedna iza druge i vrlo su random i ne daju se nekako ukalupiti. Međutim, u književnosti, ako želimo da ona bude dobra, stvari se moraju događati jedna zbog druge. Znači, mm -hmm. mora postojati jedan vrlo visoki stupanj književne motivacije i priča mora držati vodu. A u životu ga nema nekada? U životu ga nema i u životu nema tog reda koje zapravo mm -hmm. umjetničko djelo, književno pa ili film ili serija zapravo zahtijevaju da bi, da bi bili smisleni. Tako da ovaj, naravno da sam ja u tom romanu ne bi li on ispao što uvjerljiviji, neke stvari namještala, neke stvari ispuštala, neke stvari nadodavala i zaista tu negdje možda i, i nesvjesno taj svoj prozni zanat pekla. Mm -hmm. Tako da je Hotel Zagorje meni bio važan roman zaista u svakom smislu. Međutim, nije mi bila ideja ispisati samo svoju ispovijest. Bila mi ideja progovoriti glasom te jedne generacije koja nije imala apsolutno nikakav utjecaj na ono što se događa. Niti političku, niti financijsku, niti bilo koju drugu moć. A mi smo jednostavno kao djeca dovedeni u jednu potpuno suludu situaciju gdje su se sve vrijednosti preko noći preokrenule i gdje smo se mi zapravo formirali unutar jednog potpuno nenormalnog sustava, unutar rata koji ne može da ne ostavi posljedice. I meni je bila ideja zapravo prvenstveno ispričati priču te jedne generacije i te jedne male zajednice koja živi jednim vrlo, vrlo neobičnim životom jer sam shvatila u nekom trenutku kad sam već bila adolescentica, starija, da je moje djetinstvo bilo vrlo netipično i bilo mi nekako žao da to sve skupa zaboravim i onda sam počela zapisivati neke, neke sitnice koje sam poslije iskoristila u romanu. Evo da posjetimo gledatelje koji možda nisu čitali, priča je o djevojčici, kao i tvoja priča, koja si otišla iz Vukovara u vrijeme rata sa majkom i sa bratom i praktički iščekivala godinama vijesti o ocu koji je tvoj otac mm -hmm. doista ubijen mm -hmm. na ovčari e, i to je negdje i u romanu mm -hmm. uh, okosnica priče e, na koji to je način takva strašna ustvari sudbina koja zadesi jedno dijete gledali smo evo, i, i nedavno te uh, kolone mm -hmm. na koji to način uh, te slike tih, tih uh, civila koji napuštaju vukovar na koji te način to obilježilo formiralo <laughs> obilježilo me je na razne načine samo dok me je obilježavalo ja naravno toga nisam bila svjesna jer sam bila premlada međutim ja mislim da djeca vrlo često normaliziraju situaciju oko sebe kakva god ona bila čisto da bi je mogla preživjeti kasnije dolazi suočavanje zapravo sa istinom i sa svijetom oko sebe ja se sjećam da sam ja u nekoj ranoj adolescenciji zapravo jako me je bilo sram što sam iz Vukovara. Bilo me je jako sram cijele te biografije jer sam ja samo htjela biti normalna. Ja sam samo htjela nekako biti dio društva kojem sam osjećala da pripadam. Bilo me je sram kad sam se upisala na faks da iskoristim one potvrde da mogu preći bodovni prag pa samo da se upišem na temelju toga što mi je otac poginuo ili nestao. Ja sam zapravo željela povratiti svoj integritet i biti osoba koja će zahvaljujući svom radu, svojim ljudskim karakteristikama, talentima, iskočiti ili biti ovakva ili onakva. I to je nešto strašno što se dogodilo cijeloj jednoj generaciji ljudi gdje smo mi postali takvo društvo da ljude koji su prošli traumu rata, umjesto da, ih, da im pomaže da se nekako oporave, oni ih prisiljavaju da cijeli svoj da cijelu, cijelu svoju psihu, strukturu, cijeli svoj zapravo, cijelu svoju pojavnost grade oko toga da su nekada bili žrtve rata. I to je strašno traumatično. I to je zapravo nešto što vam oduzima sve ono drugo u čemu je ostatku društva dopušteno uživati. Jer vi, kad ne znam, recimo krajem 90-ih, kad sam ja imala 18, 19, 20 godina, pa i prije toga, gdje god se pojavite i kažete da ste iz Vukovara, ljudi odmah stvore određenu sliku o vama. I još da vam je otac poginuo. I još da vam je otac poginuo. Meni je to bilo nešto što je mene, naravno da mi je to, uh, to bilježilo život i ja potpuno mogu razumijeti ljude koji se teško mogu maknuti od takve traume u životu. Jer šta vam ta trauma napravi? Ona vam zapravo obesmisli sve. To je, to je takva jedna, znači vi živite svoj život, na jedan put neko dođe, ubije vam oca, istira vas iz kuće i sad vi trebate živjeti ostatak života vjerujući da stvari mogu biti normalne. A vas je vaše životno iskustvo naučilo da vi ne morate nikome ništa napraviti i bez obzira na to dogodit će vam se jedno potpuno besmisleno zlo. E sad, uh... Postoji niz načina na koji vi možete kasnije nastaviti svoj život. Vi možete cijeli svoj život organizirati oko toga i to je potpuno legitimno, ali to je strašno i strašno je kad vas društvo potiče na to. Vi danas u Vukovaru imate obilježavanje obljetnice u vrtićima gdje djeca ulaze u vrtić i onda na ulazu u vrtić postoji slika Siniše Glavaševića, ubijenog novinara na ovčari, žute čizme, lampioni. Ja mislim da je to potpuno krivo. Zato što ta djeca imaju pravo na svoju sadašnjost. Prošlo je 30 godina i ljudi koji su na taj način propatili, društvo bi moralo pronaći pravu ravnotežu između toga da njihove rane i da ono što su prošle nekako obilježi, ali s druge strane da ljudima pomogne da svoj život organiziraju oko nečega što će im donijeti nešto dobro. A još jedna stvar koju primjećujemo je ta da iako je pravno sve otišlo krivo, primjerice za Vukovar nije podignuta niti jedna optužnica, svake godine na van i medijski i politički zapravo Kolona je sve veća, uh, obljetnica se sve više obilježava, sve više sudjeluje ljudi u tome. Svake godine se traži neka nova, ekskluzivna, neispričana priča, a zapravo ono pravo što se trebalo dogoditi, što bi ljudima zaista donijelo tako je nekakav smiraj. Evo recimo, moj otacni dan danas nije identificiran. Mene uh, ovakav medijski kič može zapravo samo frustrirati, jer ono što uh, bi moja mama htjela, ono dok, dok je još živa i dok još uh, bi joj to možda donijelo, nekakvu satisfakciju u životu, iako ne možemo govoriti ni o kakvoj mm -hmm. satisfakciji, zapravo od toga smo sve dalje i dalje. Sve je manje zapravo nekakve želje političke i volje da se to napravi. Pa ljudi koji su tada imali 40 godina, danas imaju 70. Ja sam tada bila djete, danas imam 40. Kome će značiti te simboličke geste? Mm -hmm. Te simboličke geste zapravo jako malo toga donose ljudima koji su zaista propatili to što su propatili. Ja mislim da ljudi koji su bili u sličnoj situaciji kao što sam ja u najvećoj mjeri zapravo bježao od nacionalizma jer im je jasno čemu nacionalizam vodi i meni bude nevjerojatno zaista ponekad kad gledam ovaj, to nekakvo perpetuiranje naše priče i toga što smo prošli i uzdizanja nekog nacionalnog narativa jer mi je nevjerojatno kako ljudi ne shvaćaju do čega to vodi ako su već jedanput to prošli e, mislim da je tu jako puno toga krivo napravljeno e, sa svojim romanom e, ja nisam naravno niti htjela niti namjeravala ispričati e, ispravljati ikakve ovaj, nepravde ali ono što sam htjela bilo je ispričati priču jedne generacije koja zaista nije bila odgovorna za ništa kao što današnji mali vukovarci koji odrastaju koji idu u vrtiće koji gledaju lampione koji se s jedne strane osjećaju ako su hrvati ovako da, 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 da nedovoljno možda obilježavaju ili ako su e, Srbi da jednostavno taj dan ne izlaze iz kuće. Mislim, mi njima uskraćujemo pravo na njihovu sadašnjost. Jedino politi pravo političko pitanje e, koje će zadesiti djecu koja su danas u vrtićima jesu klimatske promjene. To, to je zaista... I toliko je malo vizionarstva i toliko je malo ljudi u Hrvatskoj spremno se suočiti sa stvarnim svijetom u kojem mi danas živimo. Moja djeca, za 20-30 godina, kad budu zreli ljudi, ma i manje od toga, jedini pravi politički problem će biti mjesto na kojem će oni živjeti i kako će izgledati taj svijet, kako će izgledati uvjeti njihovog života na zemlji. Mm -hmm. Jako malo ljudi čini mi se da danas to vidi, umjesto, umjesto toga, umjesto da se pozabave sadašnjošću i budućnošću, oni perpetuiraju neke priče koje ljudima, ako i razmišljaju, o žrtvama rata, zaista mislim da ne donose S puno S druge doku. strane, na jedan možda pogrešan način, jer činjenica je da niko do sad nije procesuiran na pravi način. Mislim, da imamo vrlo malo osuđujućih presuda, A ljudi nisu to. nađeni, nestali, ne znamo gdje su. E, to je nevjerovatno, nestali, nevjerovatno ne znamo gdje su. Pro, por, proporcionalni odnos između e, sudskih presuda, između zaista proganjanja e, zločinaca. E, meni ljudi ponekad kažu, ma dobro, kao ti si sklonao oprostiti. Ja uopće nisam sklona oprostiti. Evo, ja recimo nikad nisam oprostila, niti ću oprostiti ljudima koji su ili mogu od jer mislim da je to potpuno izlično zašto bih to radila, ljudima koji su tada bili u Srbiji na, na, u političkom vrhu slični kao što su i danas, mnogi koji su u Hrvatskoj tada imali političku i financijsku moć pa su huškali na rat, to su ljudi kojima ja nemam što oprostiti niti opraštam. Ali s druge strane ja jednostavno ne želim i ne mogu i smatram da je to kontraproduktivno vezati svoj identitet. Jedino u straumu koja se dogodila i meni i svima nama kolektivno, ali ako imamo nekakvu žudnju za životom ako želimo u krajnjoj liniji kršanski slaviti taj život onda bismo morali tom životu dati neki viši smisao osim toga da ostanemo u jednoj bilo kolektivnoj bilo privatnoj traumi evo ja vjerujem da je to jasno hotel zagorje roman koji zapravo evo, govori o takvoj jednoj priči bi mogao dobiti filmski, filmski nastavak, odnosno filmsku priču sa poznatom redateljicom Jasminom Žbanić radiš scenarij. Dokle je došlo u Ma, tom? Da, to? Da, to su sad već malo starije informacije. Mi jesmo radile scenarij, napravile nekoliko verzija, međutim nismo dobili dostatna sredstva ovaj, od Havca tada za, za razvoj projekta. U vremenu je roman Hotel Zagorje, odnosno pravo za objavljivanje romana, kupila američka izdavačka kuća Seven Story Press, koja je sad objavila i Rupu, a sljedeće godine i Sinove kćeri i Amerikanci uglavnom kad kupuju prava za knjigu, onda oni vole u paketu kupiti prava za film. Kako su meni istekla prava sa deblokadom, odnosno sa jasmilom koja sam ovaj, bila potpisala, tako mi je bilo nekako možda bolje da, da prodam prava u Ameriku, pa vidim što će biti s tim. Tako da su zapravo sad prava za film ovaj, kod mm -hmm. mog američkog izdavača. Trenutno se na tom polju ništa ne događa, ali tko zna, možda se u nekom trenutku nešto i pokrene. Jesi li ikada ponovo, nakon što si otišla iz hotela Zagorje, gdje si provela zapravo jedan niz godina mm. kao, kao dijete prognanik, jesi li se vraćala, jesi dolazila vidjeti te... Mm kulise svog djetinjstva. Jesi se u Vukovar vraćala? Koliko ma, često u Vukovar Ma mislim, vraćala sam se. To je sve dio mog života, mislim, i, i taj kumrovec i to sve skupa. Iako su to bile strašne godine, ali uh, ja sam sebi ja, ja sam tamo odrastala, ja sam se tamo zaljubljivala, ja sam tamo imala prijateljice. Uh, ja nisam Mislim, život ne izgleda tako da vi samo ovaj imate jednu stranu Vi uvijek imate i onu drugu i naravno da mi je drago i vratiti se dobro, uvijek je to nekako gorko slatko, nije to baš, ovaj, um, nije to baš ono neko nedirnuto djetinstvo. Što se tiče Vukovara, to je jedan zanimljiv odnos prema tom gradu kojeg, koji je grad mog djetinstva i, i ja ga ne dam. Koliko si godina živjela u Vukovaru? Devet godina. Mm -hmm. a, to je grad koji a, kao topunim živi u meni i moji roditelji su se tamo zaljubili i vjenčali i nas dobili. I, I to je zapravo nekakva moja, moja baza. Međutim, s druge strane, taj grad se silno promijenio. Ja odlazim u njega, najčešće idemo na groblje, imam i rodbinu tamo. Međutim, u Vukovar mene niko nikad nije zvao. primjer, ja kao književnica u Vukovaru nikad nisam nastupila. I to je vrlo isto jedan zanimljiv odnos koji dosta toga govori i o nekim društvenim vrijednostima. Ja ne kažem da sam ja najpoznatija ili najbolja Vukovarka, daleko od toga ima puno boljih i poznatijih. Međutim, mislim da sam i s ovim romanom i sa nekim svojim angažmanom ipak tom gradu Intimno u sebi ja nešto dala, ali evo, okolnosti su takve da recimo ja tamo zaista nikada nisam od strane institucija, knjižnica ili, ili nekog književnog festivala uh, bila pozvana da nastupim ili da nešto kažem o tom gradu. Možda iz razloga zato što um, ne pričam onaj neki službeni narativ koji se o gradu mora i, i, i smije jedino pričati, ali ja vjerujem da će se s vremenom i to promijeniti možda ovaj ne znam, kroz, kroz par desetljeća. Uvijek kod nas stvari pa možda liko, iz, izvana dođu, pa onda ovaj, unutra, ali zapravo uh, niko nije u svom selu omiljen. Mislim da i kolega Karakaš ima ovaj, sličnu da. situaciju s likom, tako da je to da. <laughs> uvijek je to neki malo ambivalentan. Ambivalen, možda možda ovaj, uh, prilika da, evo sad kad te pogledaju u ovoj emisiji, malo se podsjeti tko si i što si, je. pa <laughs> ovaj, evo, pozivam ovu da... Ma ne, ne ne, <laughs> ne, ne, nije ovo bilo da ja iskamčim poziv, samo Ne, da, viraš svoje knjige i u Vukovaru, kao što ideš po cijelom Hrvatskoj. Kao što idem u New York. Da evo. da, evo, kao što ideš u New York, da no ne bi išla u Vukovar. E. <laughs> evo, predlažem da sad pogledamo našu rubriku Dvogled, malo eh, o, o tebi iz jednog drugčijeg rakursa. Tvoji bliski prijatelji su rekli nešto o, o tebi, šta misle eh, onako nekakve sasvim drugčije Aha. priče, pa ćemo nastaviti razgovor. Ivanu sam upoznala kada me njezin bivši suprug kao odvjetnicu angažirao da im pomognem pri razvodu. Prvi dojam je bio pristojna, no s vremenom se pokazalo da je puno više od toga i postala sam prijateljica. Nema ničega na svijetu što je istinskije od dobre poezije. Dogodilo mi se zapravo nešto što mi se rijetko događa, a to je da sam ja pročitala Ivanine pjesme i morala sam otići na toalet da se isplaćem. Duboko su me dirnule. Ja sam prepoznala iz svakog stiha osobu, kako se ustanovilo da Ivana je zapravo je. Onako majčinski tip prijateljice, brižna, uvijek će se javiti u svako doba dana i noći. Ja se uvijek zasanjam kad pričam s Ivanom i uvijek me iznenadi. Ona je potpuno jedan unikum. Ne, ne mogu je usporediti nisakim. U životu me najviše iznenadila kad je upisala ples na šipki. <laughs> Imala sam u steli poplavi jednu haljinu za koju kostimografkin je kostimografkinja rekla tu blizu sam je kupila, me jako podsjetila na tebe. I bila sam u toj haljini i dolazi Ivana u istoj. Sa rečenicom, ne mogu vjerovat, ti si došla na scenu u istoj haljini, a ja sam danas rekla, ma idem se počastit za tvoju premijeru i pomislila, ova haljina me podsjeća na Jelenu. <laughs> Kad čujem ime Ivana, prvo što mi padne na pamet je tako obično ime za tako neobičnu ženu. Prvo što mi padne na pamet su leptirići u želucu. Izvana je kao lavica. Kao neka fragilna, prekrasna vila. A iznutra je borac i jako, jako oštra i duhovita osoba. Kao čihuahua. Sitna, ali bitna. Mi smo obrnuto rekle, odlično. <laughs> Njezina najveća vrlina je hrabrost. Iznimni talent. A najveća mana, naivnost. Mm, ne bih rekla. To su one fore kad tražiš posao pa kažeš za manu da si perfekcionist. Ali nisam se mogla ničeg boljeg <laughs> Možda to što je jako odgovorna mama pa ne možemo to umariti cijelu noć jer se ona vraća doma. Ivanino najveće dosadašnje postignuće je autentičnost i pomicanje granica. Sama Ivana Njezino pero je posebno u odnosu na druga po kombinaciji britkosti i nježnosti. Rijetko se događa da se spaja i takva velika produktivnost, mašta, širina od dječjih knjiga, poezije, romana. Ivana je jednostavno naša izuzetna autorica i moja prijateljica. Po meni njezino najbolje dijelo je Sinovi kćeri. Radni naslov, moj remek dijelo. Svakako roman Sinovi kćeri. Mislim da je onako sjaji posebnim sjajem u mojim očima. Ivana je najsretnija kada su svi oko nje u harmoniji. Kada se zabavljamo i kada se smijemo. Čeka, šta Ivana ne podnosi? <laughs> ah. Ne podnosi licemjerje. Ne podnosi licemjerje. Ja sam htjela reći da ne podnosi laž da Vukovar i dalje teče njezinim venama. Vidi se po cijelom njezinom opusu. Po tome što svaki put kad se vidimo, ja joj štopam koliko će proći dok ne spomene rat. Ipak o tome koliko je prigrlila Zagreb svjedoči to s kojim guštom mi pijemo kavu po ulicama Zagreba. I zna sva najbolja mjesta za kavu. Da može popiti kavu s bilo kojom osobom na svijetu, vjerujem da bi je popila sa mnom iz razloga što nikako da se nađemo. <laughs> ja vjerujem da bi je popila s Isusom. Aha, bravo, Zrinka. Razgovarali bi o, o Isusu i Mariji o ravnopravnosti spolova. Eto, pa to je u Isusu i Mariji, pa to je stvari. stvar. Književno dijelo njezina života biti će... Ha, sljedeće i svako sljedeće. Cijela polica dijela koje će još Ivana stvoriti. Ivana u svom filmu Lavita je Bela. Ivana Bodružić. Glumila bi u Charlize Theron. Bila bi najbolja jedna kombinacija Shirley MacLaine i Audrey Hepburn posljednja rečenica u tom filmu bila bi gdje si bio 1991. Blistavo je sve. <laughs> Evo Ivana, što veliš, jesu te dobro onako skenirale? <laughs> Moji genijalni prijateljice. Jesu, jesu, kako ne poznaju me. Da. Mislim da su ovaj, na, na dobrom tragu. <laughs> da. Evo, uh, i tu su izabrala zapravo dvije žene da pričaju o tebi. I u tvojim romanima su često glavni likovi žene i zapravo voliš se baviti tim ženskim temama. I te žene su uglavnom okružene djecom, brigom za obitelj, dakle, ono, opterećene na sve načine. Gdje su nestali muškarci? I ni, nije, muškarci su tu isto, samo ne znam kolik, kakva im je uloga. <laughs> Ma da, dobro, mislim, najvećim dijelom jesam pisala iz te perspektive, budući da mi je i najbliža i najtočnije vjerovatno osjećam u ovom svijetu. Iako sad kad malo razmislim zapravo tim patrijarhatom, što svjesno, što nesvjesno, bavim se od svog prvog romana i nekako davanje toj djevojčici naslovni, naslovni lik i lice koje će pokazati što nam je rad donio i kakav je bio bio je zapravo neka, neko suprotstavljanje tome ali ono što bih voljela reći vezano još uz muškarce žene ravnopravnost što vrlo često naglašavam u svojim intervjuima ja smatram da patrijarhat ne oštećuje samo žene on teško oštećuje muškarce na različite načine kod žena je to možda vidljivije i možda više u određenim segmentima pate međutim on muškarcima uzima jako puno toga uskraćuje im pravo da budu puno punokrvni i punopravni roditelji. Kod nas još uvijek vrijedi ona da djeci do godinu dana otasni ne treba. Ako im ne treba prvu godinu, ne treba ni prvih šest i onda kad se izgubi ta veza s djecom, vi je više nikad ne možete ovaj postići na onaj način. Isto tako dječaci koji izabiru netipične interese, koji ne spadaju u tu nekakvu, u taj neki mačonormativ normativ, koji su možda feminizirani, koji možda jednostavno su drugačiji, zapravo im se ne dozvoljava da se razviju do kraja kao kompletna ljudska bića. Jako puno toga je muškarcima uzeto u tom patrijarhatu i zapravo ih isto tako, iako su na poziciji moći s jedne strane, ali zapravo ih reducira i svodi ih na nešto puno manje od ljudskog bića kao što svodi žene tako da bilo bi dobro zapravo da um, i oni shvate kako to njima nije u interesu kako oni mogu puno više i puno bolje od onoga što im je dozvoljeno unutar okvira patrijarhata ipak jesu li nove generacije malo ipak otvorenije ili samo preuzimaju tu paradigmu mladi ljudi možda su ipak malo moderni malo empatični malo gledaju svijet malo mm. e, ta ravnopravnost se nivelira jesu jesu ja gledam recimo po svojoj djeci moja kćer sad ima 16 godina i pisanje ovog romana mi isto bilo e, jedna zanimljiva pozicija jer sam se našla na toj nekoj e, razmeđu u životu gdje sam e, isto i, i kćer svojoj majci i majka svoje kćeri i onda nekako pokušavam sagledati sve ono što je bilo prije nas i sve ono što nam dolazi iz te, iz te zapravo pozicije. Uh, ono što mogu reći o toj generaciji je da su oni jako, jako uh, rodno osvješteni, uh, da njima zapravo uh, nekako se podrazumijeva uh, i rodna ravnopravnost, da su vrlo fluidni u svojim različitim uh, i interesima i izričajima uh, i da su svjesni uh, onoga što sam rekla na početku, koje pravo i jedino političko pitanje njihove generacije, a to, je, a to su zaista klimatske promjene i briga o zemlji i uh, uvjeti u kojima će uopće život i Srba i Hrvata i Vukovaraca i Vukovaraca i bilo koga trećeg biti moguć kroz sljedećih 30 ili 50 godina. I to je jedino političko pitanje koje njih iskreno zanima i trebamo ih pustiti da ih to zanima, a ne vraćati ih u, neke, u neka vremena od kojih oni zapravo nemaju ništa. Jer mi kad pogledamo sad ovo sve što se događalo s Vukovarom nedavno, kome to zapravo znači? To njima to je umjetno proizvedeno nešto kod njih. To njima zaista ne govori ništa, niti njima, niti on njima. To znači nama možda ili generacijama starijima od, od mene. Ali pravo pitanje koje se postavlja je imamo li mi na to pravo? Imamo li mi pravo neću sadašnjost opteretiti do te mjere sa našom prošlošću i sa našom tadašnjom sadašnjošću za koju smo sami bili odgovorni? To ti kao osoba koja si zaista živjela tu tragediju izgubila oca, kad postaviš tako pitanje, to zaista je relevantno pitanje i vrijedi u stvari razmisliti o tome jako dobro. Kako danas, recimo, živi Ivana Bodrožić kao samostalna spisateljica u Hrvatskoj? Dakle, pišeš knjige, poeziju, izdaješ romane. Je li to dovoljno da bi jedna umjetnica jedna spisateljica dakle živjela jednim normalnim životom plaćala svoje račune uzdržavala svoju djecu to uvijek je onako jedna Tema koja ljudima je ljudima interesantna, umjetnici. Da li su dovoljno podržani, da li su dovoljno valorizirani u ovom društvu? I meni je to interesantna tema. Uvijek postoji neka ovaj, blaga, egzistencijalna jeza koja se provlači kroz taj život, ali budući da nisam evo, drugačije ni živjela, nego vrlo brzo, kako sam objavila prvi roman, tako sam dobila status samostalne umjetnice. Inače sam po profesiji profesor filozofije i kroatistike, međutim nikad nisam radila u školi, put me odveo drugdje... I nekako sam naučila balansirati i živjeti u tom segmentu. Da je lako nije, mi smo jako malo tržište i opet, kako smo se skučili i smanjili kao to tržište gdje jako malo ljudi zapravo i čita knjige, a još manje ih kupuje, mi zaista ne možemo živjeti od pisanja. Pa makar bili i bestseller autori. I onda naravno radimo jako puno drugih stvari da bismo mogli kupiti to vrijeme za pisanje, što dovodi do jedne disperziranosti koja nije dobra. I nije lako živjeti u profesionalnom statusu bilo čega ako ste vi disperzirani na nekoliko različitih florova. Znači ja vodim radionice kreativnog pisanja, povremeno pišem kolumne, uh, vodim book klubove. Uh, do nedavno, do prošle godine sam uh, bila programska koordinatorica Zagrebog festivala. Znači, jako puno stvari koje su raznorodne sve u oblasti književnosti, ali uh, i na njih trebate trošiti puno energije i znanja i kapitala svega onoga što ste do sad napravili. Na kraju, za pisanje ostaje malo. A pisanje je najmanje ono sad da vi sjednete i da vam neko da dva sata pa pišete. Vi morate imati prostor u glavi, morate imati vrijeme za kontemplaciju, za sabiranje, za prebiranje, za imaginiranje, za čitanje. Morate imati jako puno vremena za čitanje da biste dobro pisali. I sve je to danas neki luksuz, a pogotovo kažem u statusu samostalne umjetnice gdje je svakodnevica neumoljiva i gdje je jednostavno i od poslova i od, i od troškova života, mm -hmm. nije uvijek baš jednostavno. Ne možete se dopustiti tu neku dokolicu koja je zapravo potrebna za pisanje. Da. E, ti si po svojoj vokaciji, rekla bi, građanka svijeta. Dakle, onako jedna tolerantna, otvorena osoba. Jesi li ikada razmišljala o odlasku iz Hrvatske? Uh, odnosno, da preformuliram, je li zapravo uh, piscu njegov jezik njegova sudbina? Mm -hmm. Je li uopće imaš mogućnost za tako što? Pa to je zanimljivo pitanje. Ima autora koji su uspjeli imati više od jedne sudbine i genijalnih autora, malo, koji su uspjeli nekako te sudbine spojiti, pisati na jednom jeziku i na drugom jeziku kojim je postao mm -hmm. onda njihov. Uh, ja ne vjerujem da bih to mogla, uh, ali ja volim hrvatski jezik i volim Hrvatsku, volim živjeti ovdje, uh, uza sve što uh, mi to donosi i uza sve što je moja sudbina takva kakva je, smatram da na jeziku na kojem sam um, doživjela svoja prva iskustva i kao voljeno biće od svojih roditelja i kao povrijeđeno biće nekako kroz, kroz taj jezik mogu najbolje posredovati ne bih se usudila pisati na nekom drugom jeziku jer mislim da to ne bih bila ja Srećom postoje sjajni prevoditelji mojih romana koji to mogu napraviti bolje nego što bih ja napravila. Ali koliko god je život ovdje otežan, upravo zbog poremećenog sustava vrijednosti, zbog strašno velike korupcije, licemjerja, nacionalizma i razno raznih stvari, baš upravo zato ja svoju Hrvatsku ne prepuštam tome i ja ostajem ovdje jer, jer jednako pravo imam na... na ovo društvo i na ovu zemlju kao što imaju i oni drugi. Tako da ovaj, ne, ne, ne idem nikud i pišem na hrvatskom. samo, samo nastavi, veselimo se i tvojim intervjuima koji su uvijek angažirani, pametni i tvojim novim romanima koji su sve bolji i bolji. Ovaj sinovi kćeri zaista je vrhunac. Ja hvala. sam uvjerena da će imati svjetsku vidljivost jer je to vrhunski roman. Evo, Ivana, hvala ti na ovom inspirativnom razgovoru. Puno uspjeha i čekamo nove romane. Hvala, Hvala ti. Hvala, Poštovani gledatelji, pratili ste misiju u svom filmu. Moja gošća bila je književnica Ivana Bodružić. Budite s nama ponovno utorak u isto vrijeme. srdačan pozdrav.